S obzirom na to da danas u Saboru imamo raspravu o inflaciji i kretanju cijena u 2022. i 2023. godini kao i monetarnoj politici, želimo istaknuti nekoliko stvari koje su nam predstavljale problem tokom ovih godina inflacije u smislu praćenja i predlaganja boljih, ciljanijih mjera za ona kućanstva koje su inflacijom bila najviše pogođena. Prvo želim istaknuti da samo izvješće jasno pokazuje nekoliko stvari, a to je da je inflacija u dijelu hrane i pića bila značajno viša od opće stope inflacije. Dapače, da je upravo inflacija koja se tiče hrane bila najviša stopa, a ne kao u drugim zemljama stopa rasta energenata. To je naravno i zbog razloga što je stopa rasta energenata bila smanjena i mjerama vlade koje su držale cijenu energije na određenoj razini. Međutim, bez obzira na to, cijena hrane je kontinuirano rasla i ono što je se pokazalo posebno problematičnim jest, i to se zapravo navodi u ovom izvještaju, da postoje dobitnici i gubitnici te inflacije. Kao dobitnici i inflacije i prelaska na euro, ali i ECB-evih mjera za borbu protiv inflacije dizanjem kamatnih stopa, apsolutni pobjednici jesu u financijskom sektoru. I to je jasno naznačeno i ovdje. Dakle, banke su imale daleko izdašnije profite nego prijašnjih godina, upravo na temelju razlike između kamatnih stopa koje su one zaračunavale građanima i industriji i onih koje su isplaćivale na depozite građana ili pravnih osoba. Ta razlika je bila dozvoljena, nažalost, i dovelo je, dakle, do velikog nesrazmjera u tome koliko su i gospodarstvo i građani izgubili u inflaciji, a koliko je financijski sektor dobio. Rast BDP-a u 2022. i 2023. godini, i to također otvoreno piše, u velikoj mjeri oslanjao se na porast osobne potrošnje, što uključuje naravno i potrošnju u turizmu i ugostiteljstvu, i na veliki rast profita financijskog sektora, odnosno banaka. Tako da, jasno je ko su bili dobitnici, ko su bili gubitnici. Ono što nije u potpunosti jasno i iz tog razloga ćemo danas ići sa jednom inicijativom uz ovo izvješće, a to je kolika je stopa inflacije bila za pojedina kućanstva ovisno o strukturi tih kućanstava i njihovom dohotku. Dakle, prema istraživanjima nekih znanstvenih institucija, stopa inflacije za niskodohodovna kućanstva bila je i viša od 30%. Međutim, mi nemamo službene podatke oko toga i danas idemo sa inicijativom koja će nadoknaditi zapravo rupu koju imamo sad, mislim da već više od 8 godina, od kad su sindikati prestali zapravo raditi tu metodologiju, a to je metodologija potrošačke košarice. Dakle, danas ćemo tražiti i obvezati zaključkom Vladu Republike Hrvatske da sa Državnim zavodom za statistiku naprave kao obavezu Državnog zavoda da polugodišnje objavljuje potrošačku košaricu za različite tipove kućanstava, dakle od samačkih kućanstava i staračkih kućanstava do naravno obitelji sa dvoje i više djece, kako bismo točno znali kolika je stopa inflacije za koju kategoriju obitelji, i isto tako da se indeks potrošačkih cijena prikazuje prema decilima koji ovise o dohotku. Znači, da li ste u prvom, dakle, najnižem decilu dohotka, imate vrlo niske dohotke, i kolika je za one koji imaju vrlo visoke dohotke. Zašto? Zato što to naravno jest različito, inflacija je u tom smislu, mogli bi reći, vrlo diskriminatorna i puno više pogađa one koji zarađuju manje od onih koji zarađuju više. Zašto nam je to važno? Zato što kada bismo imali te podatke pouzdane, tada bismo mjere borbe protiv inflacije mogli puno bolje ciljati, puno više dati onima koji su daleko ugroženiji od inflacije, a naravno manje onima koji imaju od nje manje štete.
Također, zašto je to bitno u narednom periodu? Iz razloga što je vidljivo da nam se ciklički, naravno, stopa inflacije ili povećava ili prestaje padati svaki puta kada raste turistička potražnja u Hrvatskoj, odnosno kada počne rasti turistička potrošnja. Tako da očekujemo da će se taj efekt ponovno sada početi događati sa turističkom sezonom. Jer je upravo, naravno, rast osobne potrošnje vezan i uz tu inflacijsku stopu. I još jedna bitna stvar koju u tom kontekstu ekonomskog koji sada imamo i posljedicama koje je to imalo na gospodarstvo, također želimo istaknuti. S obzirom da imamo dobitnike inflacije, to ne male dobitnike, velike dobitnike, mi smo od početka, sjećate se, tražili da se uvede porez na ekstra profit i da on se nastavi ne samo 2022. nego i za 2023. godinu. Tako ćemo tražiti i ove da bude i za 2024. godinu. Nažalost, vlada je to odbila i nije napravila tu vrstu preraspodjele. I druga stvar koju ćemo također na evropskoj razini razmatrati upravo kako bismo zaštitili naše radnike i građane Hrvatske, a to je da mjere koje je usvojio Europski parlament, koje se tiču novih fiskalnih pravila, a koje su usvojene na razini parlamenta u siječnju i za koje je podršku dala i Europska pučka stranka, pa i SND i Centar i liberali, mjere su koje bi mogle dovesti do pada standarda života građana u onim, posebice u onim zemljama koje su siromašnije zemlje Europske unije. Dakle, daljnje stezanje fiskalnih pravila, odnosno remena, oko toga koliki može biti proračunski deficit i koliko se zemlje mogu zadužiti, dovest će do toga da zemlje poput Hrvatske, koje imaju niski GDP u odnosu na druge, da zapravo ne mogu financirati niti zelenu tranziciju, niti socijalni plan koji se uz nju veže, a koji treba zagarantirati i omogućiti svim zemljama da svi stanovnici Europske unije, to uključuje građane Hrvatske, imaju pristup kvalitetnom obrazovanju, kvalitetnom, besplatnom i dostupnom javnom zdravstvu, kao i socijalnim uslugama. Dakle, to je ono što mi vidimo da će se posljedično dogoditi ako se krene u stezanje remena i ako se ponove greške koje je Europska unija napravila za vrijeme prošle financijske krize, a za koju su oko austerity mjera, dakle mjera štednje, i sami tvorci tih mjera, uključujući Svjetsku banku, naknadno rekli da su bile pogrešne jer su dovele do stagnacije gospodarstva na razini Europske unije, kao i do pada životnog standarda. Evo, iz tog razloga ćemo danas uputiti i ovaj zaključak, kao i upozorenje oko načina postavljanja u Europskom parlamentu.